Poštovani gledatelji, dobar vam dan u vijestima. U Hrvatskoj je proglašena epidemija koronavirusa. Prema najnovijim podacima Ravnateljstva civilne zaštite, potvrđeno je ukupno 19 osoba oboljelih od koronavirusa. Na području Brodsko-posavske županije dosadašnji rezultati osoba za koje se sumnjalo da su možda bolesne bili su negativni. Jučer je testirana još jedna osoba, a rezultati koji su stigli jutros na sreću su negativni. Koronavirus uzrokuje virusnu bolest koja se manifestira simptomima sličnim gripi, pa je preporuka da ako posumnjate na bolest, prije svega telefonskim putem kontaktirate svog obiteljskog liječnika koji će vam znati dati upute što i kako dalje. I Zavoda za javno zdravstvo posebno apeliraju na odgovorno ponašanje i samoizolaciju kako bi se zaraza ne bi dodatno nekontrolirano širila. Nikako se respiratornim problemima ne dolazite u prostore hitne pomoći. Josip Samardžić, ravnatelj Brodske opće bolnice dr. Josip Benčević, nakon jednog mandata ponovno je dobio povjerenje voditi bolnicu u sljedeće 4 godine. Prvi zadatak bio je osigurati financijsku stabilnost bolnice, sanirati velike minuse i odraditi posao razdvajanja od Novogradiške bolnice. Uslijedila su i velika ulaganja. Najveće, vrijedno gotovo 40 milijuna kuna, osigurano je kroz europski projekt Kraći put do zdravlja, uz pomoć kojega su uređeni odjeli, nabavljena vrijedna medicinska oprema. Trenutno bolnica prolazi kroz najveći ikada projekt energetske obnove, težak 42 milijuna kuna. Energetska obnova je u biti u toj fazi da se sad napokon nešto vidi šta se zbiva sa bolnicom. Dakle, unatrag 2 godine smo u procesu, dakle, i javne nabave i dobivanja suglasnosti od županije i od fonda da krenemo sa javnom nabavom. Prva je krenula, dakle, ova zgrada i ona je u postupku, dakle, već građevinskih radova, a otvoreni su natječaji za ostalih 5 zgrada, tako da će kompletna bolnica dobiti energetsku obnovu. Sad smo trenutno u fazi postavljanja stolarije koja se završava za cijelu zgradu, nakon toga ide postavljanje izolacijskih materijala. Vatrogasci Gačinskog DVD-a uskoro će dobiti novi vatrogasni dom. Nakon potpisivanja ugovora o izvođenju radova, danas je svečano položen kamen temeljac. Radovi su već počeli, tako da se temelji već naziru. Ovo će biti 3. vatrogasni dom u 92 godine dugoj vatrogasnoj tradiciji na području ove općine. Projekt je financiran sredstvima ruralnog razvoja u iznosu od 3 milijuna kuna, a dom bi trebao biti pod krovom do kraja ove godine. Na taj način 70-ak članova DVD-a Garčin imat će adekvatan prostor koji će zasigurno poboljšati sve njihove aktivnosti na dobrobit svih mještana. Sigurno je da je ovo jedan od krupnih i kapitalnih investicija na području općine Garčin. Novi vatrogasni dom od DVD-a koji ima 92 godine iza sebe uspješnog rada i djelovanja, i sigurno da nam je drago da mi kao općina stojimo iza njih u ovoj vrijednoj investiciji gdje su se oni javili na program ruralnog razvoja, gdje su prošli investicija 3 milijuna kuna i evo za budućnost DVD-a važna činjenica jer će sad svu svoju opremu, svu tehniku koju imaju moći staviti u ovaj vatrogasni dom da mogu kvalitetno i dobro obavljati svoju dužnost i funkciju u društvu koje imaju sukladno zakonu. Županijski nogometni savez održao je svoju redovnu izvještajnu skupštinu. Govorilo se o 2019. godini i do sada najvećem proračunu od 2 milijuna i 262.000 kuna, dok je veliki dio, i to 1 milijun kuna, pokrio HNS koji je ta sredstva namijenio za uređenje novih vlastitih prostora u koje bi savez krajem svibnja trebao useliti. Za tu namjenu je i županija dala 400.000 kuna, dok su jednoglasno usvojena sva izvješća, i to ona o financijama i radu nadzornog odbora. Na skupštini su bili izaslanici predsjednika HNS-a Davora Šukera, Ante Vučemilović, Marijan Kustić, Zorislav Srebrić i Petar Krpan, koji su govorili o novonastaloj situaciji s koronavirusom i utakmicama bez gledatelja, koji o novom sustavu natjecanja od 2021. godine, po kojem bi trebale biti 3/3 lige. Posebno je sve članove skupštine zanimala informacija hoće li se ovoga vikenda na utakmicama županijskih liga igrati bez gledatelja.
Naš izvršni odbor će tijekom sutrašnjeg dana održati telefonsku sjednicu i svi će klubovi biti upoznati sa smjernicama i donijet ćemo konkretne odluke. Šta će to biti, ja ne mogu sada prejudicirati tu informaciju, ali moram se kontaktirati i konzultirati sa svim klubovima. Mislim osobno da na najžiren razine natjecanja se mogu ispuniti svi oni minimalni preduvjeti, a to je odruđena udaljenost. Mislim da bi to bio težak udarac da zabranimo na najžiren rangovi natjecanja. Evo, mislim da ćemo mi težiti k tome da najniži rangovi natjecanja ipak budu uz nazočnost publike. Naravno, sve one preporuke koje su trenutno u tijeku i koje su preporučene kao takve. Do kraja dana očekuje nas većinom sunčano, razmjerno vjetrovito i iznad prosječno toplo vrijeme. Najviša dnevna temperatura zraka uglavnom između 17 i 23 Celzijeva stupnja. Pratili ste vijesti, hvala vam za pozornost i lijep vam pozdrav.